Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku novog izdanja emisije Trogirski tjedan. Na početku izdvajamo pregled tema koje možete pogledati u idućih 15 minuta. Svetom misom i procesijom Trogirani proslavili Dan grada i blagdan svog zaštitnika Svetog Ivana Trogirskog. Povodom Dana grada održana svečana sjednica Trogirskog gradskog vijeća. U Trogiru uoči Dana grada otvoren novi vatrogasni dom vrijedan više od 10 milijuna kuna. U Kneževu dvoru odigrana najizvoženija predstava na svijetu stilske vježbe s iskusnom glumačkom postavom Lelo Margitić i Perom Kvrgićem. Trogirani su proslavili blagdan Svetog Ivana Trogirskog, svoga zaštitnika i Dan grada. Stotine vjernika okupile su se u procesiji koja tradicionalno ide oko povijesne jezgre, a potom u katedrali Svetog Lovre na misnom slavlju koje je predvodio sisački biskup monsignor Vlado Košić. Nekoliko dana uoči svete mise i procesije u katedrali je održana trodnevnica koju je predvodio Đuro Zrakić, koji je tim povodom predstavio i svoje 3 knjige. O životu Svetog Ivana Trogirskog nešto više nam je kazao don Vinko Sanader. Iznad svega živio je geslo prije nego i postao biskup, bio je benediktinac, ora et labora, a to je provodio i kroz svoj život. Naime, bez molitve nema kvalitetnog i poštenog rada, a teško je raditi ako čovjek ne moli, a molitva bez rada opet ne vrijedi. Tako da i sam Isus je rekao da se neće spasiti onaj koji kaže i moli Gospodine, nego koji vrši volju nebeskog Oca. Sveti Ivan je ovdje pojam za grad Trogir, ja sam to kroz ovih 15 mjeseci osjetio. Sveti Lovre je zaštitnik i katedrale, supatron je Sveti Ivan, ali on u tom povijesnom vremenu puno učini. Biskup Ivan poručuje nam: Trogiranke i Trogirani, svi vi krštenici, ne bojte se biti vjernici. Čuvajte svoj kršćanski identitet i budite na to ponosni, ističe don Vinko, navodeći kako je Sveti Ivan u Trogir doveo benediktinke koje su tu već 951 godinu. Izražavam iskrene čestitke svim Trogiranima, Trogirankama, svim štovateljima i hodočasnicima koji su ispunili danas katedralu, da Sveti Ivan doista donese mir i ljubav u obitelji, mir i ljubav u hrvatski narod, ali da nas još više poveže u istinskoj vjeri i ljubavi prema Bogu. Bez vjere je teško živjeti u svakodnevnom životu, a bez vjere u Boga i vječnost još pogotovo. Posebno u današnje nemirno vrijeme gdje terorizam sa svih strana vreba na nevine. Na temelju života trogirskog blaženika kojemu su se Trogirani tijekom mnogih stoljeća i danas obraćali za pomoć u pojedinačnim sudbinskim problemima i koji je bio i ostao simbol zajedništva oko kojega su se okupljali svi gradski staleži, biskup Košić odaslao je nekoliko poruka. Mir i pravda koji su nam danas itekako potrebni najsnažnije su odjeknuli u Trogirskoj prvostolnici. Nastojati oko pravde i mira trajna je zadaća nas Kristovih učenika. U Evanđelju Gospodin Isus svojim učenicima, kada ih šalje da propovijedaju Evanđelje, zapovjeda: u koju god kuću uđete, najprije recite mir kući ovoj. Dakako da i o onima kojima se dolazi i navješta mir ovisi hoće li oni taj mir prihvatiti. Ali na nama je da navještamo i širimo mir, da se za mir zalažemo, da gradimo. Sveti Ivan kao trogirski biskup posebno je poznat u našoj povijesti kao pastir koji je svojim zauzimanjem i autoritetom spriječio razaranje Zadra i Trogira koje je ugarsko-hrvatski kralj Koloman 1105. godine već bio nakanio vojno zaposjesti. Kralja je uspio odvratiti od tog nauma te ishodio mir svojom pronicljivošću i ugledom. Nakon svete mise i procesije uslijedio je domjenak za građane na trgu Ivana Pavla II, a potom je održan promenadni koncert Narodne glazbe Trogir. Povodom Dana grada i blagdana Svetog Ivana Trogirskog u gradskoj vijećnici održana je svečana sjednica gradskog vijeća. Tom prilikom prisutno je pozdravio predsjednik gradskog vijeća Emil Kursan, a gradonačelnik Ante Stipčić prisjetio se realiziranih projekata u protekloj godini, među kojima je gradnja mosta kopno-otok Čiovo, izgradnja rotora na Pantani, 2 trgovačka centra, novi vatrogasni dom te asfaltiranje ulica. Napominje kako je Trogir posljednjih godina postao jedno veliko gradilište. Što se tiče
ekologije na Vučjem brdu. Znate i sami da smo imali problema vezane za deponiranje otpada. Napokon izgradili smo kazetu i ona će ubrzo početi se koristiti. Dakle, s te strane smo isto zadovoljavamo ekološke uvjete, tako da naprosto neće biti više onih zagađenja koji su godinama bili kod deponiranja otpada. Također, grad ne staje na ovome. Grad ima već u pripremi nove projekte. Upravo je izašao natječaj za pristupne ceste. Također pripremljen je projekat i dobili su sve dozvole za dječji vrtić u Planome. Među važnim projektima koje je pomogla financirati Splitsko-dalmatinska županija je izgradnja novog trajektnog pristaništa na Solinama. Pa grad Trogir je značajan grad u Splitsko-dalmatinskoj županiji, zapravo u europskim razmjerima. Znamo da je to UNESCO grad i Splitsko-dalmatinska županija u svom ravnomjernom opredjeljenju razvoja svih dijelova Splitsko-dalmatinske županije nastoji sudjelovati kroz naše programe, kroz naše financijske pomoći i u gradu Trogiru. Najkapitalnije što ovo razdoblje smo učinili i činimo za grad Trogir jest ulaganje u izgradnju trajektne luke, znači investicija vrijedna 17 milijuna kuna. Jasno, nemoguće je zaobići ulaganje u kulturu. Trogirsko ljeto itekako podupire Splitsko-dalmatinska županija i kao vlasnici, osnivači brinemo se da sačuvamo osnovne standarde kada je riječ o školstvu i zdravstvu. Uoči Dana grada tradicija je i dodjela nagrada grada Trogira. Tako su skupne nagrade grada dobili Jedriličarski klub Trogir, policijska postaja Trogir, prometna policija i udruga Sveti Jakov. Nagradu grada za životno djelo dobio je Ivo Tironi. Ja sam svoj život posvetio općem dobru u smislu kroz kulturu, živu kulturu, koju sam živo i živim je i dalje i živit ću i dalje, tako, kroz kulturu i društveni život. Sad da vam ne nabrajam sve kroz moj osebujan, tako su i napisali životopis, od kazališta, od predstava, izrada grbova, svih klubova, recimo sportskih, kulturno-umjetničkih društava, povelje, sve sam to ja izrađivao, znači jedan opći širi kulturni angažman. I vjerojatno su ljudi to i prepoznali dugi niz godina, tako da dobio sam tu nagradu za životno djelo. Osobne nagrade grada Trogira dobili su Ivan Pažanin, Katica Maravić, Don Dražen Balić, Antonija Buličić, Josip Pensa i Duško Hrnjak. Svakako za doprinos glazbi, s obzirom da je i sama glazba mene nominirala, na taj način se i zahvaljujem. Inače, glazba ove godine slavi 190 godina neprekinutog rada. I to je možda jedan moment kad još doprinesem tom slavlju i moja osobna nagrada grada Trogira. Tako da je zapravo sve što se događalo ovu godinu i što nas još čeka nas još dosta krasnih stvari, od postavljanja ploče na Čipikovoj palači sa imenom Narodne glazbe Trogir. Taj isti dan je otvaranje izložbe, zatim svečana sjednica za par dana i normalno 22.11. je Sveta Cecilija i naša zaštitnica društva i naš dan glazbe. Posthumno je dodijeljena medalja grada Trogira Valentinu Bubli Vali, jednom od osnivača Trogirske karnevalske udruge Rašpin Jute. Svake godine Vale je pri primopredaji vlasti tijekom karnevalskih aktivnosti bio gradonačelnik grada Trogira i jedan od najaktivnijih članova udruge prilikom organiziranja karnevalskih aktivnosti u gradu. Poznat je njegov talent pamćenja, te je uistinu bio živuća enciklopedija jer je skoro svim sugrađanima znao značajne datume u njihovim životima i rodbinske veze. Bio je dobri duh grada, a preminuo je ovoga ljeta. Dobrovoljno vatrogasno društvo Trogir ima posebno mjesto u povijesti grada. Adresu je mijenjalo čak 4 puta u svojih 112 godina postojanja, no najznačajnija promjena sjedišta trogirskih vatrogasaca upravo je ova posljednja. Novi objekt je smješten na Balančanama u kojemu su osigurani svi preduvjeti za održavanje operativne spremnosti vatrogasaca. Vrpcu su presjekli najstariji članovi DVD-a, braća Bilić. Tonči ima 88 godina i 67 godina vatrogasnog staža, a Frane je navršio 90 godina i broji 63 godine članstva u društvu. Po brdima skakat nije nikome lako. I još kad imaš na prtnjačku vode na sebe, onda je to stvarno.
Novi vatrogasni dom smješten je odmah pokraj starog. Krajem ožujka postavljen je kamen temeljac i izgrađen je u roku od 9 mjeseci, za razliku od starog vatrogasnog doma koji nikad nije bio dovršen. Uporabna dozvola izdana je početkom mjeseca studenoga na radost trogirskih vatrogasaca koji su se dosad susretali s velikim izazovima. Čujte, imali smo puno toga. Prvi put kada je gorila 2000. kada je gorila Vlaška. Kad smo bili, 10 dana smo bili na terenu i u borbi sa vatrom. To je bilo iscrpljujuće i naporno, ali smo na kraju opet i sad što je bilo prije 2 godine, 3 kada je bio gore zaleđe Trogira, kada je opet kompletno gorilo, ali smo opet, niko nije strada, sve je bilo dobro, nije bila toliko nevelika materijalna šteta, tako da može se. Njegova gradnja je rezultat dogovora i suradnje DVD-a Trogir i investitora novog trgovačkog centra Megalit iz Solina. Pregovori su započeli još 2012. godine, da bi krajem 2013. bio potpisan ugovor o izgradnji. Trogirsko društvo je jedno od najstarijih, poslije Splita najstarije u Dalmaciji, a hrvatska povijest bilježi 150 godina organiziranog vatrogastva. Oni su 112 godina i u tih 112 godina bili su praktično učitelji mnogih. Imamo sad 55 društava u našoj županiji ovdje u Splitskoj, a u Hrvatskoj 2000 društava sa 150.000 vatrogasca. Trogirani su svakako vrlo važni i njihova uloga u povijesti ovog dalmatinskog vatrogastva je velika jer su bili prvi na ovom području, pomagali su svima okolo i opremom, i znanjem, iskustvom, vježbanjem i uvježbavanjem ostalih vatrogasca. Gradonačelnik Ante Stipčić rekao je kako u prigodi proslave Dana grada i blagdana Svetoga Ivana Trogirskog vatrogasci koje krasi humanost nisu mogli dobiti ništa ljepše od novog doma. Ima negdje oko 1800 metara kvadratnih sa svim potrebnim atributima za vatrogastvo, sa svim atestima, počevši od prostorije za prijem svih dojava, prostorije gdje mogu smještati svu svoju opremu, garaže gdje mogu 8 boksova gdje mogu svoja auta smjestiti i servisirati, te do ovih prostora gdje se mogu vršiti edukacije i druženja od mladih vatrogasaca do najstarijih vatrogasaca. Dožupan Luka Brčić istaknuo je kako je 112 godina postojanja duga povijest, te da je biti stariji od Hajduka na ovom prostoru zaista impozantno. Oni su jamac sigurnosti, a mi kao turistička destinacija, ako nema sigurnosti, zasigurno ni grad Trogir ni Splitsko-dalmatinska županija neće doživljavati ovakav pozitivan trend rasta i dolaska naših turista. Znači, sigurnost je osnova, a za sigurnost u prvom redu zadužen naši vatrogasci, što oni iz dana u dan pokazuju. Splitsko-dalmatinska županija u svom proračunu za županijski vatrogasni savez izdvaja na razini godišnje oko 3,5 milijuna kuna za sve njihove programe i to je više nego što nas zakon vezuje. Svečanosti su nazočili i čelni ljudi hrvatskog vatrogastva, županijski vatrogasni zapovjednik Dražen Glavina, predstavnici područnog ureda za zaštitu i spašavanje, županijskog centra 112, vatrogasne zajednice Splitsko-dalmatinske županije i vatrogasne postrojbe grada Splita. Prostorije novog doma blagoslovio je dekan Trogirskog dekanata Don Vinko Sanader. Stilske vježbe, najdulje izvođena predstava na svijetu s istom glumačkom postavom koja je zbog svoje dugovječnosti upisana u izdanje Guinnessove knjige rekorda, u Trogiru je izvedena uoči Dana grada. Govori o jednoj naizgled banalnoj zgodi iz 11 koja je prepričana na više načina, a režirao je Tomislav Radić. Uz Radića prijevod i adaptaciju predstave potpisuje Tonko Marojević. Predstava je premijerno izvedena 1968. u teatru ITD i u idućih 60-ak predstava Kvrgićeva partnerica je bila Mija Oremović, a u siječnju 1970. njezinu je ulogu preuzela Lela Margetić. Nama je svaka predstava jako zanimljiva jer uvijek nam publika drugačije reagira. Trogirska publika je bila u početku malo zbunjena, tiha, malo sramežljiva. Onda smo morali se malo više potruditi da ih izanimiramo, ali na kraju mislim bili zadovoljni. Mi kad dobijemo reakciju od publike, onda zapravo znamo da je predstava ide kako treba, jer je predstava baš rađena na toj interakciji publike i glumaca. Publika je do posljednjeg mjesta ispunila dvoranu u Kneževom dvoru, a najviše ih je oduševio talent dugovječnih glumaca. Zamjenik trogirskog gradonačelnika kaže kako je predstavu gledao još kao student i drago mu je što je prvi put odigrana u Trogiru.
Moramo ipak biti realni. Gospodin Pero Krgić ima 89 godina i nekoliko izražajnih rola u ovom njegovom tekstu je izostalo danas. To je rola kada je u pitanju Dalmatinac, kada je u pitanju Ličani i tako dalje, jer vidite da malo i sa glasom je on tu. Ali tu i tamo se znalo ubaciti aktualnosti političke i onda bi to bilo još značajnije. Političke aktualnosti su se znale ubacivati posebno u režimsko vrijeme prije 90-ih, kad su one nešto ovako značile posebno, kada se nije baš smjelo doticati neke političke prilike. Predstava stilske vježbe rađena je na interakciji publike i glumaca, a dugovječnost duguje adaptaciji teksta, njena udarna snaga je u glumcima i u posebnom glumačkom izričaju.